Vraćamo nas nazad u studiju. U tjednu u kojem se obilježava Dan žena, ZKM 6. i 7. ožujka prikazuje predstavu Pansion Eden. A sve o njemu reći će nam naša današnja gošća Urša Raukar. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala najljepše. Jeste dobro? Jesam. Rano, ide. Nije? Ne, nije mi rano. Ne, išla sam jučer relativno uredno spavati, pa evo redu. Pa smo svježi. Da, gledala sam jedan odličan film koji želim preporučiti. Samo dajte. Hrvatski film koji će sada ići u dvorane. Jučer je bila premijera Lada Kamenski. Evo, pozivam sve gledatelje da svakako odu pogledati film Sare Hribar Lada Kamenski. Mi smo pričali o tom filmu, bio nam je, prezentirali smo ga u emisiji, a i ja sam ga pogledala, tako da preporučamo svim snagama. Pa ajmo se mi vratiti malo na Pansion Eden, možda da predstavimo zapravo predstavu koja je nekako radnja. Da, ovako, Pansion Eden je jedna od zadnjih naših premijera koja je izašla u 12. mjesecu. Radili smo sa mađarskim redateljem Arpadom Schillingom, izuzetno zanimljivim režiserom, izuzetno talentiranim, osebujnim čovjekom, zanimljivim čovjekom, čovjekom kojeg zanima kazalište kao društvena akcija, ne političko kazalište u onom banalnom smislu kako ga mi površno doživljavamo, nego ono duboko političko kazalište u smislu da ga se tiče ono što se događa u određenoj sredini u kojoj kazalište djeluje. Arpad Schilling je zbog svojih stavova, zbog svoje neprikosnovenosti u smislu zastupanja svojih ideja pravednog društva, mora otići s Mađarske. Nažalost, njega je sustav koji predvodi Viktor Orban prisilio da naprosto ode jer je bio onemogućen u svom radu. No dobro. Dakle, to već taj dio te biografije govori nešto o temama koje zanimaju Arpada Schillinga. Ovo je priča o jednoj obitelji. Sve počinje vrlo nevino sa jednom svadbom koja jest malo neuobičajena, ali svadba. I unutar te svadbe i te noći koja slijedi se počinju razotkrivati ove tajne koje obitelj. Vjerojatno da svaka obitelj ima na svoj način, ali u ovom slučaju je baš to da se mi javno jako, kako da kažem, ne slažemo se sa korupcijom, ne slažemo se sa određenim društvenim anomalijama, ali kada dođe do nas, kada imamo taj fantastični argument, pa moram misliti na svoju obitelj ili na svoju budućnost, kao što je nedavno rekao jedan gospodin, ovaj tajnik bivših HSS-a u skupštini kad je prodao svoj glas, mora misliti na svoju budućnost, onda nam sve te moralne i etične kategorije padaju u vodu, jer kao imamo taj argument, moramo misliti na sebe, moramo misliti na svoju djecu. Pa rekla bih da je na neki način i o tome ta predstava, ona odlazi u jednom momentu u jednu fantazmagoriju da bi se vratila u realitet, da li. U svakom slučaju, predstava koja je rađena na izuzetno zanimljiv način. Mi smo dobili sadržaj, da tako kažem, napisanu priču. Po priči smo, dobili smo također opise svojih likova. I onda smo, dakle, vrlo konkretno improvizirali određene, dakle, taj, recimo, scenoslijed, da ga tako hrvatski nazovem. I nakon tih improvizacija koje su bile zapisivane, su oni, dakle Arpad Schilling i njegova ekipa, napisali konkretan tekst. Odlično. Da, i onda kako je trajao taj proces? Dakle, mi smo improvizacije, to je zanimljivo jer je vremenski za ljude iz kazališta dosta, dosta malo. Ne? Mi smo radili jedno, dakle, 12 dana ili 13 dana smo radili improvizacije koje su bile zapisivane. Onda je bila pauza da se napiše tekst i 29.11. nam je došao tekst za koji je redatelj taj dan na probi rekao da ga očekuje vrlo precizno, da ga se govori, nema tu više improvizacije. Aha, sad je dosta bilo. Da, da. I onda smo mi sa svim tim izašli 15.12. Znači, u roku od
15 dana smo zapravo to sve skupa napravili. Čini se nemoguće. Međutim, ono što je zašto je Arpa Chilling toliko fascinantan i sve nas je dobio na svoju stranu, nas 12 glumaca iz ansambla ZKM-a, zato što je od samog početka on ima tu sposobnost da te toliko uvuče u priču, da ti zapravo si cijelo vrijeme radiš. Tako da to nije napravljeno u 15 dana, to se naravno radilo od početka, jer u 15 dana se to ne bi moglo napraviti. Ali je svakako čovjek posvećen do te mjere kazalištu i toliko živi u poslu koji radi da, evo, meni je bilo izuzetno zanimljivo da je to prvi redatelj s kojim smo, ja mislim, svi mi, privatnih možda, evo, zaista ne pretjerujem 10 rečenica u mjesec i po dana rada. Znači, nema privatnih tema, nema vanjskog života, samo je posvećenost toj priči koja se radi, toj predstavi koja se stvara, tim ljudima s kojima radi. Ajmo pogledati trailer pa se vraćamo na priču, ajmo, da znaju ljudi o čemu pričamo. Akcija! Evo! Kad mi se čini kao da si ti moj sin. Mi ćemo za ovu predstavu podijeliti naravno i dvije karte. Brojevi telefona ispisat će se na našim ekranima. Znate proceduru, nazovete, ostavite svoje podatke i karte će vas čekati na blagajni ZKM-a. Rekli ste da zapravo ste vrlo malo pričali sa redateljem o privatnim nekim stvarima. Da. Pa mene sad zanima kako su i tekle probe s obzirom da je Mađar. Kako je ta jezična barijera funkcionirala? Dobro, on vrlo dobro govori engleski, ali imao je prevoditeljicu. Našu Katu, koja je inače dramaturg i umjetnički direktor kazališta u Subotici, sad prelazi u Budimpeštu. Fantastična isto osoba, širokog obrazovanja, zanimljiva. Ona je bila na sceni, dakle s nama svaki dan u svim ovom konsekutivnom prevodu, a Detoni Ksenija je prevela tekst, tako da naravno da je bio prevoditelj, prevoditeljice dvije, ali mi smo se i vrlo često sporazumijevali na engleskom. Da. Ko je od kolega glumaca sa vama još u predstavi? E, sad ću pokušati to, da, dakle, Rakan, idem po stolu kako sjedimo, jer to je uvijek nezahvalno, zato što nije čovjek siguran da će se svih, 12 nas je, znači Rakan, Rušajdat, Hrvojka Begović, Petar Leventić, Mateo Videk, Doris Šarić-Kukuljica, Zoran Čubrilo, Filip Nola, Katarina Bistrović-Darvaš, Dado Ćosić, Tina Orlandini, Edwin Liverić i moja malenkost. Bravo! Uspjela sam. Super. Što nam je sa scenografija? Koliko vidim, postoji samo stol, taj jedan svadbeni. Ono što je, da, scenografija je stol i zapravo svjetlo. Igra svjetla i tame. Ono što je relativno rijetko upotrebljavano u hrvatskom glumištu je upravo ti prostori svjetla i tame u kojima se odigravaju razni prizori. Tako da imamo situacije u kojima je stol u punom svjetlu, a scena se odigrava u jednom polumraku ispred toga. To je dio scenografije koja je sa svojom čistoćom. Ona je vrlo čista, znači scena je čista, postoji samo taj stol i svjetlo. Mislim da je apsolutno sjajna ideja za ispričati jednu takvu priču o jednoj obitelji ili bolje rečeno o društvu i situaciji u kojem živimo danas.
Zapravo nekakva malo ogoljena scena kako bi došli više do izražaja, tematika, bit cijele priče. Da. Je li to nekako i njegov možda? Pa ja sam sigurno, mislim, ja vjerujem da da. Ja vjerujem da da, naročito ova Svjetla i sjene, mislim da je to, da je to njegov, njegova ideja u kojoj bi se na taj način te svjetle i mračne strane jednoga društva isto tako oslikavale. Svakako, da. U svakom slučaju, to je jedna predstava koja može i nasmijati, koja može zamisliti, koja može postaviti pitanja, koja ne daje odgovore, ali svakako nas poziva i na neki način tjera da se zapitamo gdje mi to živimo i tko smo mi to zapravo i koliko mi zapravo prečesto okrećemo glavu od nekih i anomalija i problema ili nalazimo opravdanja za sami sebe. Da ih zapravo živimo na isti način, ali eto, moramo misliti na sebe. Tako ima tih podosta asocijacija na trenutak u kojem se nalazi Hrvatska. Ono što se usuđujem reći, zato što ja tu igram jednu ulogu potpuno sa strane. Ja sam cijelo vrijeme na sceni, igram invalidnu osobu. I tako da sam u poziciji da gledam svoje kolege, cijelo vrijeme sam ih i gledala na probama i sada isto tako na predstavama, i moram reći da je i to jedna od, kako da kažem, jedan od talenata Arpada Schillinga, da je on zaista izvukao najbolje iz ekipe ZKM-a. I izuzetno sam, kako da kažem, ponovno i po tisućiti put sretna da sam dio tog ansambla koji na svaki izazov koji se nađe pred njim uvijek odgovori 150%. Tako da vjerujem da će publici biti i zanimljivo i duhovito, kažem, a i na neki način će se postaviti neka pitanja. Kako to da ste odlučili baš igrati uoči Dana žena? Imali veze nekakve tematika sa Danom žena? Je li to na neki način? Mislim, sva, kako da kažem, nema direktne te, ali naravno da ima, zato što u toj obitelji pozicija žena ili kako ih muškarci pojedini vide gdje bi one trebali biti i kako bi se to trebalo odvijati, je svakako jedna od, kako da kažem, dobrodošlih kritika uoči Dana žena. Ali što se Dana žena tiče, mogu preporučiti, danas igramo našu predstavu Ljudski glas, koja je također, usudila bih se reći, čak i više koncentrirana na, recimo to tako, žensko pitanje, pitanje ženske slobode, ženskog odabira i tako dalje. Tako da, ZKM je kazalište koje je uvijek nastojalo pratiti neke relevantne društvene teme i hrabro ulaziti u neke, u postavljati, recimo to tako, društvena pitanja koja su važna, otvarati tabue. Tako da mislim da u svim predstavama ZKM-a se sasvim sigurno može pronaći takva vrsta energije, da tako kažem. A svakako pozivam sve da dođu, pa da, i za 8. mart pogledati Pansion Eden. Koje su nam još predstave na repertuaru ZKM-a trenutno? Pa evo, danas igramo Ljudski glas, onda igramo Pansion Eden, onda je Crna mati zemlja, to je hit predstava za koju je kolega Šaban rekao, nisam mogao misliti da će predstava sa 8 samoubojstava postati hit. Da, to je zanimljivo, to je jedna izuzetno mračna tema, a s druge strane toliko topla, ljudska i iskrena i kako bih rekla, uvjerljiva i dirljiva, da je naravno naišla na veliki, veliki odaziv publike. Mi imamo novu predstavu Bolest mladeži koju je radio Šeparović, to sa mladim kolegama sa akademije i tek završenim glumcima, što sasvim sigurno nosi jednu novu energiju. U pripremi je Eichmann u Jeruzalemu, kojeg radi naš vrlo dragi redatelj iz Slovenije, Lorenci. Tako da u ZKM-u nije nikada dosadno i uvijek ima novih izazova.
Odlično. Možda da još jednom napomenemo da ćemo podijeliti dvije karte. Za koji datum, jel znamo za... Datum danas je 5. znači za 6. i 7. 6. i 7. 6. i 7. ožujak. Po dvije karte za svaki datum, ili? Ja se nadam. Ja to nisam dogovarala, ali evo da. Eto, dvije karte su podijeljene, a onda još za drugi datum. Nek se nazove za dvije karte. Uživajte svi i dođite pogledat novu predstavu. Hvala vam puno što... Hvala vama što ste nas pozvali, što nas uvijek pratite. I dođite u ZKM na Pansion Eden i na sve druge naše predstave. Hvala lijepo. Eto, kakva divna odjeva, ni ne moram dalje. Hvala vam puno. Hvala.